Na terenima Splitskog parka mladeži održano je otvoreno paraatletsko prvenstvo Hrvatske Croatia Open Split 2019. s ukupno 8 nacionalnih, jednim europskim i jednim neslužbenim svjetskim rekordom. Novi europski rekord postavio je paraolimpijac Ivan Katanušić u konkurenciji atletičara sa potkoljeničnom amputacijom bacivši disk na 62 metra i 13 centimetara. Matija Sloup, član Odiseja iz Kutine, postavio u konkurenciji atletičara niskim rastom neslužbeni svjetski rekord bacivši disk na 26 metara 20 centimetara. Osim tog rezultata, Sloup postavio je novi državni rekord u kugli s daljinom od 10 metara 4 centimetra. Damjan Sedić, izbornik hrvatske paraatletske reprezentacije, zadovoljan je formom naših sportaša za svjetsko prvenstvo, gdje će Hrvatska nastupiti s 12 atletičarki i atletičarom, te vjeruje da bi u Tokiju moglo njih biti između 8 i 10 sportaša. Do tada naravno valja odraditi Grand Prix natjecanje u talijanskom Grossetu u Parizu, te otvoreno prvenstvo Zagreba u srpnju na terenima mladosti. Stvarno moram pohvaliti sve od organizacije do samih sportaša koji stvarno postižu izuzetno dobre rezultate. Osim ovog natjecanja, ove sezone očekuju nas glavno natjecanje svjetsko VPA prvenstvo u Dubaju u 11. mjesecu. Prije njega imamo juniorsko svjetsko prvenstvo u Knoxvillu početkom 8. mjeseca. Trenutno treba spomenuti naše najkvalitetnije paraolimpijice koji ovdje postižu stvarno odlične rezultate i neću ih imenovati, ali očekujem sigurno nastup jedno 12 do 13 njih na svjetskom prvenstvu u Dubaju i 8 do 10 na paraolimpijskim igrama u Tokiju. Kažemo da je ukupno nastupilo 139 atletičarki i atletičara iz Austrije, Srbije, Crne Gore, Češke, Slovenije i Hrvatske. Organizatori natjecanja bili su Hrvatski paraolimpijski odbor i Hrvatski atletski savez osoba sa invaliditetom, dok su priređivači bili Atletski sportski klub Split i Športski savez invalida Splita.